Ustavni sud je naredio sudovima i upravnim tijelima da u primjeni zakona izravno primjenjuju Ustav, međunarodne ugovore, druge izvore prava, odluku Ustavnog suda i u rješavanju pojedinačnih slučajeva ne smiju diskriminirati osobe istospolne orijentacije, odnosno moramo im omogućiti da pod jednakim uvjetima kao i svi drugi građani bude im dostupna ta usluga udomiteljstva, odnosno biti udomitelj. Lijep pozdrav. I dok jedni uznemireni odlukom Ustavnog suda kojom istospolni parovi imaju puno pravo udomljavati djecu, poručuju kako je to korak prema revolucionarnoj dekonstrukciji obitelji i moralnih vrijednosti, drugi smatraju da je riječ o velikoj pobjedi ljudskih prava. Ističu, time se otvara put europskoj, tolerantnoj i otvorenoj Hrvatskoj. Sad se isplatilo. Mi se nadamo da ćemo vrlo brzo biti u kontaktu sa Centrom za socijalnu skrb, odnosno sada pretpostavljamo da će i ministarstvo pozitivno riješiti našu žalbu koju smo uputili ovaj tjedan i da ćemo vrlo brzo biti ponovno u razgovorima sa Centrom za socijalnu skrb i da ćemo vrlo brzo imati dječji smijeh u našem domu. Ovo je stvarno iznenađujući korak prema jačanju ljudskih prava u Republici Hrvatskoj, budući da vidimo da u nekim drugim zemljama se trebalo čekati na presudu Europskog suda za ljudska prava da bi se dogodilo ovakve situacije. Ovo da Ustavni sud, koji je najviša institucija sudska u Republici Hrvatskoj, jasno kaže da se osobe ne smiju diskriminirati prema njihovoj spolnoj ili seksualnoj orijentaciji, je stvarno jedan rekao bih, povijesni trenutak koji onda opet sad evo otvara vrata ka daljnjoj borbi za ravnopravnost. Najnoviju odluku Ustavnog suda za temu dana komentiraju koordinatorica političke platforme Možemo Sandra Benčić te predsjednica udruge Glas roditelja za djecu Grozd Kristina Pavlović. Dobar vam večer, dobrodošli. Večer. Dobar večer. Naravno da je bilo za očekivati da će ova najnovija odluka Ustavnog suda izazvati poprilično oprečne reakcije. Ustavni sud smatra, to je važno naglasiti, da zakon o udomiteljstvu nije neustavan, no da ima diskriminatorne učinke prema istospolnim osobama. Gospođo Benčić, vi odluku suda pozdravljate. Gospođo Pavlović, vi ne. Zašto? Pa dakle, pozdravljamo ovu odluku suda i iz razloga što je u ovom dijelu koji sam ja i očekivala, a to je da će naravno reći da ima diskriminatorni efekt prema osobama koje su u istospolnim zajednicama, iz razloga što je to dosljedna primjena prakse Europskog suda za ljudska prava, ali isto tako tumačenja našeg Ustava koji također zabranjuje diskriminaciju. Tako da je u jednom dijelu to zaista očekivano. Ono što bi još naglasila da je izrazito važno u ovoj odluci Ustavnog suda je da je Ustavni sud rekao da bez obzira što određene norme u tom zakonu imaju diskriminatorni efekt, da neće dakle ukidati taj zakon, nego da suci, dakle i sudovi i upravna tijela imaju sami dakle tumačiti norme u skladu sa višim pravnim propisima, dakle primjerice sa Ustavom i sa međunarodnim pravnim propisima kao što je Europska konvencija, i primjenjivati ga na način da on nema diskriminatorni efekt. Ovo je daleko sežno za sve građane Hrvatske. Dakle, ne samo za LGBT zajednicu, nego za sve, jer unosi zapravo u naš pravni sustav red gdje se zapravo na najnižim razinama gdje se donosi odluka odmah norma mora tumačiti na način da bude i u skladu sa Ustavom i međunarodnim pravnim propisima, i to je odlična vijest za sve. Vi smatrate da je Ustavni sud pogriješio. Zašto? Zašto istospolni parovi ne bi smjeli ili ne bi trebali udomljavati djecu? Ovako, evo, kao što vidimo iz ovoga što je rekla gospođa Benčić, Ustavni sud, sve se vrti oko diskriminacije, odnosno oko prava udomitelja. Nitko ne govori o pravima djece. Najbolje za svako dijete je da odraste u obitelji koja ima majku i oca. Znači, prirodno mjesto za rađanje djece, pa isto tako i za odgoj i odrastanje djece, je obitelj u kojoj postoji mama i tata. Naravno da je najbolje da su to njegovi biološki otac i majka. Međutim, ako zbog nekih okolnosti to nije moguće, onda treba priskrbiti djetetu takvu sredinu koja je najsličnija toj zajednici. Upravo zato smatramo da sve ovo skupa je zapravo zloupotreba djece i njihovih prava i onoga što je za njih najbolje na uštrb nekakvih političkih, zapravo to je jedna politička agresija. Znamo da u Ustavnom sudu sjede uglavnom suci koje je odredio HDZ i SDP. Oni sada moraju provoditi Istanbulsku konvenciju. Zna se da Istanbulska konvencija nije zbog sprečavanja nasilja, nego upravo zato da se ovakve stvari uvode u Hrvatsku.
A ovo je samo jedan korak, znači ovaj homoseksualni par o kom se radi. Oni navodno nisu znali ili su znali, ali sad su oni navodno diskriminirani zato što da su se sami prijavili, onda bi dobili dijete, a kad su skupa, onda ne. Međutim, oni su to namjerno napravili jer žele izboriti na ovakav jedan, mogla bi reći, mimo zakona, zato što Ustavni sud je rekao da je zakon o udomiteljstvu u redu, znači nije dirao zakon i zaobišao je zapravo demokratsku proceduru. Dakle, jer bi, da nije dobar zakon, on bi išao u Sabor. Dobro. I onda bi saborski zastupnici putem javne rasprave također bi se i građani ove zemlje mogli izjasniti što o tome misle. E sad je Ustavni sud zaobišao, a sve to skupo je napravljeno zato jer je to samo jedan korak dalje je već usvajanje djece. Znači, ako ovo prođe, onda će sljedeći korak biti usvajanje djece. Idemo sad samo malo dublje u... Od strane homoseksualnosti. Da, razumijem. Idemo sad malo dublje u srž stvari. Koja je razlika ako nezbrinuto dijete koje je živjelo u domu za nezbrinutu djecu, ode u udomiteljsku obitelj, a ta udomiteljska obitelj se sastoji od muškarca i žene. Koja je razlika u odrastanju u takvoj obitelji, odnosno u obitelji koja se sastoji od dva muškarca ili dvije žene? Ima li tu razlika? Ja ću samo reći da Ustavni sud, kao i Ustavni sud i mnogi pravni stručnjaci, upoznati su sa različitim istraživanjima koja su rađena u onim zajednicama koje već duže vrijeme imaju bilo udomljavanje ili posvojenje od istospolnih partnera i koje su pokazala da razlike zapravo nikakve nema. Naravno da se sud rukovodio prvenstveno također i uzima u obzir i interes djeteta, jer naravno da pitanje udomljavanja ne obuhvaća samo udomitelja. Tako je. Pitanje udomljavanja ne obuhvaća samo udomitelje, nego i udomljeno dijete. Međutim, s obzirom na to da naravno ne postoji nikakvi dokazi da bi bilo kakve razlike postojale u kvaliteti udomljavanja, ono što je Ustavni sud rekao i ono što praksa pokazuje, da jedino gdje postoje razlike je u kvaliteti udomitelja, odnosno da li je onaj par ili ona osoba koja udomljava ili na kraju krajeva posvaja dijete, dakle u slučaju kada bi se radilo o posvojenju, da li ima sve ono što je potrebno da bi se tom djetetu pružio siguran dom i da bi mu se pružilo sigurno emotivno okruženje. To je najvažnije što djeci treba. Ja sam apsolutno sigurna da ovi divni, hrabri ljudi koji su se izborili u ovom slučaju, da će zaista biti divni roditelji, odnosno ne, roditelji, odnosno udomitelji, ali nadam se da će jednog dana i njihovi kolege i moji kolege moći postati roditelji i pokazati ovom društvu da ono što je najvažnije je da djeca imaju siguran emotivan dom. Htjeli ste se uključiti, gospođo Pavlović, ali ja ću samo još jedno dodatno potpitanje, pa spojite sve u jedan odgovor. Je li za dijete bolje da živi u domu za nezbrinutu djecu ili u udomiteljskoj obitelji i to istospolnoj udomiteljskoj obitelji? Htjela sam se nadovezati. Dakle, postoje brojna istraživanja koja pokazuju da djeca koja odrastaju u homoseksualnim obiteljima, dakle dva tate ili dva mame, da pokazuju dakle, slabije rezultate u svemu. To nije istina. Dakle, istina... nabrojite koja su to brojna istraživanja. Ne stignem nabrojati. Jedno pa stignemo, imamo još 10 minuta. Jedno od njih je istraživača Marka Regnerusa koji je... To znate da je to već opovrgnuto istraživanje. Ali je ponovo napravljeno i potvrđena ponovno metodologija. Nije, nego je, pokazuje to. Ali čak i da ne postoje ta istraživanja, jasno je... Jasno i prirodno, ono što ja najviše zamjeram sad u Ustavnom sudu je da je zaobišao, mislim, ljudi koji nas glede, oni znaju o čemu govorimo. Znaju da oni ne bi htjeli dati svoje dijete. Dakle, postoji nešto prirodno u čovjeku da se zna da treba mamu i da treba tatu. To nije samo zato što mama i tata mogu roditi dijete, nego zato što su upravo majčinska figura i očinska figura potrebni za odgoj djece. Prema tome čak i da istraživanja nađemo i ovako i onako, opet ostaje to prirodno i najbolje za dijete. Znači vi mislite da je djeci bolje u domu? Vi mislite nisam da je to bolje rekla. Okruženo? Ja mislim da se zakonodavstvo i centri za socijalnu skrb i svaka čast Centru za socijalnu skrb u Zagrebu što se drža ovoga, znači da je gledao na dobrobit djeteta i nadam se da će to raditi i dalje. A ovo sve skupa je, kao što sam rekla, igra jedna, prelama preko leđa djece i to one najranjivije skupine koja dolazi iz doma, koja nema svoju vlastitu mamu i tatu i sada im se još uskraćuje to pravo da imaju svoju mamu i tatu, odnosno najbolje okružje koje je moguće. U posljednje smo dvije minute emisije. Kakvim ocjenjujete ulogu nadležnog ministarstva i naravno Centra za socijalnu skrb u cijeloj ovoj priči oko udomiteljstva i kako bi sad nakon ove ustavne odluke trebali odmah postupiti? Pa
Dakle, vrlo je jasno da i danas je i to ministrica najavila, dakle, da se odluka suda naravno mora poštovati i implementirati. Međutim, Centar za socijalnu skrb bio je dužan poštovati i implementirati i odluku Upravnog suda, koja im je rekla vrlo jasno, gdje je bilo rečeno, dakle, da moraju uzeti u obzir zahtjev i obraditi ga, dakle, donijeti o njemu meritornu odluku. Ravnateljica Centra za socijalnu skrb Zagreb je odbacila ponovno taj zahtjev, dakle, uopće ga nije uzela u meritorno razmatranje, čime je zapravo zaista prekršila nekoliko ustavnih načela, ne samo zakonski, prije svega načelo trodiobe vlasti, jer izvršna vlast, odnosno dijelovi izvršne vlasti, ne bi smjeli ići kontra sudske vlasti i trebali bi implementirati odluku sudova. Jer je to naša jedina garancija kao građana da imamo sudsku zaštitu nad onim odlukama koja tijela javne vlasti donose. I to je izrazito važno i mislim da je ovaj slučaj upravo u tome daleko sežan i ide puno dalje od samo LGBT zajednice, jer svima nama građanima je potvrdio da sudska kontrola vlasti mora funkcionirati i da imamo pravo pred zakonom biti svi jednaki. Tu je upravo trodiobu vlasti zapravo prekršio Ustavni sud, zato što se on upustio u to da govori koje je zapravo po kojem zakonu treba. Oni su znači rekli da je ovaj zakon u redu, ali su rekli ljudima kako se treba ponašati. Oni znači nisu zakonodavci. To je mandat Ustavnog suda. Ne, to je mandat Sabora. Znači, ako zakon nije u redu, onda neka ga pošalju u proceduru i neka se pravi javna rasprava i onda ćemo vidjeti koje će se stvari mijenjati. A ne da ovako zaobilaznim putem, zapravo mimo zakona, dakle, ravnateljica Centra za socijalnu skrb nije postupila protuzakonito, ona je postupila po zakonu koji još uvijek vrijedi i nakon ocjene. Ona je postupila kontra odluci suda, ali samo da kažemo. Dakle, jedna rečenica, kraj. Čak i da se to dogodilo, što vi priželjkujete, da je Sabor donio odluku, odnosno zakon o udomiteljstvu koji bi isključivao LGBT osobe, on bi pao na Ustavnom sudu jer bi jednostavno bio protuustavan. Dakle, ako i vama ne odgovaraju neke odredbe Ustava, ovo je manipulacija mimo zakona da se ubaci nešto. To je sistem kuhane žabe, ono što smo mi govorili. Da, to smo čuli već korak puta, po korak. Dakle, sad je to udomljenje. To se napravilo za obilaznim putem i onda će dalje. Moje dame, tu stajemo. Naše eto, naravno vrijeme. Da ćemo svi biti jednaki jednog dana i da će se, te se i vi tome za večeras isteklo. Djeca imati svoje prava i da će oni najranjiviji u našem društvu. Dobro, ali nekako mi se čini da će se o ovome još i tekako pričati. Mnogi su se političari o ovome danas oglasili. Hvala vam što ste bile gošće večerašnje Teme dana. Hvala vam. Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti. Lijep pozdrav.